pustio sam start, vidjet ćemo ko će imati najbolji prolaz. U međuvremenu nastavlja se bacanje diska i troskok za žene također je počeo. Vidite, ovdje će skakati sada Teja Glavić. Prijavljeni su Marija Ivanković, Teja Glavić, Katarina Gašparović, Hrvatska, Eva Musa, Slovenija i Andreja Panturu iz Rumunjske, koja ima rezultat 14:47, a ovo već su trkači ovdje u ciljnoj ravnini, neizvjesna borba, Bogović, Čekorić je trenutno najboljih u Hrvatskoj, Čukman ovdje ispred Kovačića, Pavlova Stojanovića će pobijediti i bit će to rezultat na 48:04.